Postignut je dogovor između vlade i sindikata o prekidu štrajka u školama. Od jutra se u učionicama moraju pojaviti i profesori, učitelji, naravno i djeca. No, obzirom da je dogovor postignut jučer pred večer, ne može se očekivati 100%-na prisutnost na nastavi. Detalje dogovora prosvjetara i vlade analiziramo sa Željkom Stipićem, sindikat Preporod. Dobrodošli u Studio 4. Prije nego nastavimo razgovor, idemo do terena, idemo do Vinkovaca i Pule. Tamo nas čeka kolegica Zrinka Perić, čeka nas kolega Percan. Idemo prvo do Vinkovaca. Škola je jutros počela redovito. Kolika je prisutnost učitelja, profesora, odnosno djece, Zrinka? Dobro jutro, evo ja se nalazim u srednjoj strukovnoj školi ovdje u Vinkovcima. Prije nekoliko minuta zazvonilo je školsko zvono, a učenici su ponovno u svojim školskim klupama. Sa mnom su ravnatelji srednje tehničke škole Mate Vukušić, ravnatelj srednje strukovne Domagoj Bujadinović, te sindikalni povjerenik za Vukovarsko-srijemsku županiju, gospodin Pejo Nedić. Pa evo, pitat ćemo odmah gospodina Peju Nedića kako ste zadovoljni, evo, postignut je kompromis između vlade i sindikata. Je li vaš cilj konačno ostvaren? Pa jednostavno rečeno izgleda da i naravno da će uvijek biti onih komentara i na nezadovoljnih strani i na strani zadovoljnih. Ali 6,11 ili postignuće 1,406 koeficijenta složenosti poslova visoko obrazovanih u strukturi odgojnog i obrazovnog sektora u usporedbi sa drugim sektorima je postignut. Dilema da li je to zadovoljavajuće ili ne se svodi samo na dinamiku isplate i realizacije toga. Ovaj puta smo ta u tri koraka relativno zadovoljni. Ja bih rekao da nakon svega ovoga mukotrpnog procesa moramo biti i apsolutno zadovoljni, jer moramo biti realni da se očekivanja i zahtjeva ispunjenje do 100% nikad nisu niti desila, niti smo ih ovaj puta očekivali. Kako komentirate to da će dani u štrajku biti plaćen, nadoknada ne? Pa naravno, mi smo i time potvrdili da smo spremni i imamo obzira prema situaciji u kojoj se nalazimo i ne tražimo, to je poruka zapravo, ne tražimo ništa više nego što nam pripada, pa smo samim time spremni, evo to je u konzultaciji i u komunikaciji sa našim kolegama u zbornicama, rečeno i potvrđeno da se nikakve nadoknade, viška, tretiranje prekovremenih sati neće tražiti, nego će se odraditi tako kako bi ih odradili da nije bilo ovih štrajkaških dana. To je ujedno i zahvala na neki način i vladi koja je bila spremna i cijelo vrijeme tvrdila i slala poruke da neće biti neplaćanja. U jednom momentu je nešto malo bilo kao naznaka, ali je ipak ostala dosljedna, neće biti neplaćanja dnevnica i posebnih tretmana, zabrane štrajka i tako dalje, a evo ova naša reakcija da smo spremni odraditi sate u redovnom tretmanu je potvrda da smo se složili u tome. Hvala puno gospodine Vukušiću. Kako su nastavnici vaše škole zadovoljni s pregovorima i vi kao ravnatelji što su vam učionice ponovno pune učenika, nastavnici na svojim radnim mjestima? Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Pa zadovoljstvo nastavnika, još ne znam jer su danas došli svi u školu, ali tko može biti zadovoljan kada želi ostvariti neka svoja prava štrajkom? Mislim da niko od nas nije zadovoljan, ali postoji zadovoljstvo što je počela napokon nastava u školama i što su učenici ponovo u klupama i nadam se da ćemo opravdati sve to što je pred nama i da ćemo odraditi sve sate koje bi trebali odraditi. Kako ćete organizirati nadoknadu? Pa nadoknade, mi smo već radili neke planove nadoknada, tako da bismo odradili, popunili rupe u rasporedu i jedan dio nastave bi vjerojatno bio odrađen subotama, a vidjet ćemo još i preporuke ministarstva na koji način bi to mogli odraditi. Hvala puno. Gospodine Bujadinoviću, jesu li se svi nastavnici u vašoj školi danas pojavili na svojim radnim mjestima i kakve su njihove prve reakcije? Naravno da jesu. Evo, vrlo teško je reći kakve su reakcije s obzirom da i sami znate da su pregovori završili u kasnim popodnevnim satima. No, ono što vam mogu reći da u ovom razgovoru ovih tjedana koje smo proveli u štrajku, djelatnici srednje strukovne škole prvenstveno su razmišljali o tome da nastava krene i nastavni proces započme, jer s ovim smo svi gubili prije svega. Kako ćete organizirati nadoknadu? Evo, koliko je učenika vaše škole ukupno imate, koliko
razrednih odjeljenja? Ukupno je 496 učenika naše škole. Što se tiče nadoknade, ministrica Blaženka Divjak proteklih dana je dostavila smjernice u kojem planu bi to trebalo napraviti, no međutim ostavljeno je sve školama da još individualno u svojim mogućnostima organiziraju nadoknadu nastave. Ono što vam mogu reći zasigurno sada da ćemo ispoštovati Zakon o odgoju i obrazovanju koji je propisao da će biti najmanje 175 nastavnih dana ili 160 nastavnih dana za učenike završnih razreda, tako da u tome ćemo se prilagoditi. A kojim načinom, vrlo vjerojatno će tu morati biti nešto i rada subotom ili, ili oduzeti od nastavnih učeničkih praznika. Evo, toliko iz Vinkovaca, to bi bilo sve. Evo, čuli ste što su naši ravnatelji rekli o početku nastave. Zrinka, hvala na ovom izravnom javljanju. Idemo brzo do Pule. Kolega Percan, pretpostavljamo da su učionice pune i u školama u Puli. Pa tako je nastava počela i kod nas u Istri i u osnovnim i u srednjim školama, a ja se nalazim u Pulskoj gimnaziji. Profesori su ovdje bili dosta glasni u odbijanju vladine ponude prije tek nekoliko dana, a trebaju li nakon jučerašnjeg dogovora biti zadovoljni ili nezadovoljni? Pitam svog sogovornika, ravnatelja Filipa Zoričića. Gospodine Zoričić, je li po vama cilj štrajka postignut? Pa najprije dobro jutro svima, pa vjerujem da je. Vjerujem da je na rate, što se kaže. Dakle, mislim da je to jedno kompromisno rješenje, kao što je politika rekla i sindikati. Ono što sam shvatio sinoć u razgovoru s kolegama u komunikaciji, pa i jutros prije početka nastave, je da nema dovoljnog zadovoljstva, rekao bi do kraja, da su na neku ruku jedan dio njih ili veći ili manji, ne znam, razočarani, da je možda to trebalo biti u kompletu. Međutim, razočarani su onim dijelom koji je vezan, rekao bi, za malog čovjeka, to je za naše spremačice i domare koji su zaista bili sve ove dane u štrajku i sa našim učiteljima i nastavnicima, i tu je, čini mi se, taj jedan dio nezadovoljstva. Međutim, u kompromis je cijeli život, tako da evo, moramo se s time nositi i vjerujem da će nastava krenuti dalje svojim tijekom. Upravo zato nastavno osoblje koje je štrajkalo često isticalo kako ne štrajka samo zbog koeficijenta, već i zbog dostojanstva. Smatrate li da im je na ovaj način vraćeno dostojanstvo? Pa mislim da je prosvjedom u Zagrebu zapravo vraćeno dostojanstvo, da su učitelji tom ustrajnošću pokazali zaista ono što je potrebno, to je da dignu glave gore, da budu ponosni što su učitelji, a podrška roditelja, učenika i društva je bila velika i to je povratak dostojanstva. Rekao bih da ovo mora biti prilika s ovim završavanjem štrajka i povratak vjere u politiku također, jer politika sada mora ovo dogovoreno što je ispuniti, bez obzira što će biti novi ciklus izbora, možda nove vlade ili stare vlade, nebitno, da vratimo i to povjerenje, jer je jako važno, jer politika odlučuje. Dakle, ovo sad su dvije situacije gdje vraćamo dostojanstvo i povjerenje u učitelja, ali pokušat ćemo vratiti i vjerujem vjeru u politiku da ne budu ponovno učitelji prvi koji će izvisiti bude li neka kriza kao što je to bilo prije nekoliko godina. Vrlo glasna poruka štrajka bila je i nastavnici nisu zadovoljni uvjetima rada u školi, počevši od infrastrukture pa do administracije. Konkretno, kakvi su uvjeti rada u ovoj školi? Pa uvjeti rada u ovoj školi su najprije što radimo, hvala Bogu, u jednoj smjeni, a potom kroz informatizaciju svakodnevno i u suradnji sa roditeljima, klubom bivših učenika, lokalnom vlašću i državom i tako dalje, sponzorima, pokušavamo zaista da škola ima uvjete za rad. Mi smo u projektu uskoro, vjerujem, i realizacije velike školske dvorane za cijelu našu zgradu, tako da će to zapravo biti uvjeti ispunjeni do kraja. Ono što je važno, ja sam to već nekoliko puta rekao, infrastrukturna reforma je preduvjet svake reforme, pa tako i ove kurikularne reforme, da sve škole budu istovjetno u svojim uvjetima, sve škole rade u jednoj smjeni i da ono figurativno stolica u svakom gradu, u svakom mjestu učionice bude ista. To će biti preduvjet da svaka reforma je dalje, pa tako je ova vrlo važna obrazovna reforma. Vrlo važno pitanje na koji ćete način pokušati organizirati nadoknadu nastave. Mi smo u Istri malo i specifični, pa imamo onda i onaj jedan tjedan odmora u veljači. Hoće li učenici ostati bez njega ili hoće li im se produžiti školska godina? Mi danas imamo zbor radnika, sindikalna povjerenica će danas imati zbor radnika, će se konzultirati sa vijećem nastavnika u ponedjeljak, u utorak sa vijećem roditelja i nakon tih zajedničkih odluka ići na aktiv ravnatelja Istarske županije s kolegicama i kolegama razgovarati o tome. Ono što smo mi napravili analizu do prošlog petka, pa je uključujući i jučerašnji dan, vjerujem da ćemo kroz ukidanje tih praznika u veljači koji prije nije ni bilo, kroz neke subote moći završiti školu na vrijeme. Pretpostavljam će se maturantima produljiti nastava za tjedan dana. Međutim, jučer je ministrica izjavila također da će se kalendar i pravilnik zapravo maturi mijenjati, pomicati, pa sam siguran da će školska godina završiti na vrijeme sa malim produljenjem i da ćemo sve obveze koje imamo posebice mi u gimnaziji prema maturantima zbog upisa na strane fakultete pogotovo ispuniti na vrijeme.
Za kraj, ima li sad nekog novog radnog elana među radnom zajednicom? Pa ima, mi smo ovdje ove dane štrajka, zaista su kolegice i kolege bili aktivni u intelektualnoj raspravi, prije svega o tome što znači biti učitelj, kako promovirati budućnost naše djece, ne pričati o prošlosti. To su neke teme koje se sada otvarali. Ja sam jako sretan i ponosan zbog toga kao ravnatelj gimnazije u Puli, da su svi zajedno stali, svi za jednoga i vjerujem da je to taj novi elan koji će nam dati stvarno školu za život, školu 21. stoljeća. Gospodine Zoričić, puno hvala. Hvala vama, pozdrav svima. Evo, ja sam malo prije uspio popričati s nekoliko učenika. Oni su mi, pa neki su iskreni bili, pa su rekli da im nije bilo mrsko malo i odmoriti od školskih obaveza kroz ove tjedne, no većina njih se slaže, kao i profesori, kao i roditelji, da je najvažnije da je nastava napokon počela. Kolega Percan, hvala na ovom izravnom javljanju iz Istre, odnosno Pule. Mi se vraćamo u studio. Gospodine Stipić, znam da su vas to već jučer pitali 100 puta. Jeste li razočarali svoje članove? Možda ne vi osobno, vaš sindikat, preporod, ali sindikalna prosvjetna scena nakon ovog dogovora s Vladom, u smislu da ste zapravo okrenuli leđa, dakle, domarima, domaćicama, čistačicama, pa jednom motoru ovih prosvjeda koji su trajali skoro 36 dana. Pa je li naše članstvo, dakle članstvo sindikata Preporod, njih više od 9000 u 385 osnovnih i srednjih škola, je li ono zadovoljno? Mi smo upravo, evo sad, negdje prije 20 minuta započeli provjeravati. Naime, ja mislim da to nije stvar ove ili one izjave, ove ili one SMS poruke. Mi u sindikatu Preporod imamo dugogodišnju praksu da uvijek prije nego što se nešto potpiše, bio to kolektivni ugovor, bio to sporazum, mi idemo vidjeti kako to stoji kod naših članova. I danas to izjašnjavanje kreće, ono će još sutra, dakle biti sutra, i mi ćemo sutra popodne točno znati koliko je naših članova zadovoljno ovim aranžmanom, a koliko nije. A što ako bude ta brojka nezadovoljnih veća nego možda očekujete, više od 50%? Znači, ne očekujemo da ćete rušiti sad ovaj sporazum, ali ne. Što bi to vama značilo, kakva bi to vama poruka bila? Pa dakle, vrlo, vrlo konkretno. Dakle, bude li većina protiv ovog sporazuma, sindikat Preporod neće ni na koji način iza njega stati. Mi jesmo sudjelovali sa drugim sindikatima u kreiranju tog sporazuma, imali smo neke svoje stavove po određenim pitanjima koji su se možda i razlikovali od stavova naših kolega. Nismo uspjeli, dakle, nametnuti te stavove da postanu dominantni i da se, dakle, vide kroz sam sadržaj sporazuma, no u konačnici tamo su bila 4 sindikata i naravno da to je dijelo sva 4 sindikata. Sam taj sporazum, on ima slabe točke, uostalom da nema, onda sigurno ne bi bile ni ovakve reakcije. Ja osobno nekako smatram da se je tu puno pogrešaka napravilo, ali ne sada, baš na samome kraju, nego da se tu neke pogreške vrlo ozbiljne napravile možda prije 2 ili 3 mjeseca. Govorite o pogreškama Vlade ili sindikata? Govorim i o pogreškama Vlade i o pogreškama na našoj sindikalnoj strani. Što bi izbjegli, evo sad, s vaše strane? Da sam mogao, dakle, da sam bio, dakle, u prilici kreirati zahtjev. Znači, kao prvo, što bi? Dakle, prvo bi se sve napravio da mi kao sindikat budemo u poziciji pregovarati, ne ja, mi kao sindikat, nego svi sindikati, da budu u poziciji o ovom pitanju pregovarati, a ne razgovarati. Onda ne bi sindikati morali dolaziti pod prozore premijeru, nego bi bila njegova obveza da sjedne s nama, on ili resorna ministrica, i da pregovaramo. A zašto to nismo bili u toj poziciji? Zato što smo potpisali granske kolektivne ugovore na 4 godine umjesto na godinu dana. Tu su nam lekciju održali sindikati zdravstva koji su potpisali na godinu dana svoj kolektivni ugovor i oni su bez štrajka i bez nekih velikih prosvjeda, oni su zapravo uspjeli ishoditi više nego mi sa štrajkom. To je po meni bila krucijalna, dakle, pogreška koja se dogodila puno prije ovoga štrajka. Što se tiče samoga štrajka, tu je trebalo puno pažljivije formulirati zahtjeve. Naime, i kada se formulirao, dakle, zahtjev, mi smo znali da koeficijenti, dakle, da su nastavno i nenastavno osoblje u različitom položaju kada su u pitanju koeficijenti i trebalo je puno opreznije taj zahtjev formulirati. I to ne samo iz razloga što je puno teže sve provući kroz koeficijente, nego što smo time na neki način i sebi oslabili poziciju, jer je upravo
kada su od vlade dolazili prigovori o problematičnoj zakonitosti našeg štrajka, to im je također bilo u izravnoj vezi sa tim zahtjevom. Tako da, to su samo, eto, ja sam samo izvojio dvije pogreške. Dobro, hoćete reći, je li je nenastavno osoblje i zaposlenici na neki način svjesno žrtvovani ili zavarani odmah u startu pregovora? Ili je to malo teška konstatacija? Pa to je svako teška. Znate, kad vidite u nekakav rat, štrajk vam je rat, onda vi morate nekako o sebe odmaknuti sve ono što vas može omesti na tom putu. I tako i mi iz sindikata preporod. Netko može reći pa sad je to neka naknadna pamet. Naravno da smo mi sve ovo znali. Ali, pošto smo shvatili da nema šanse da mi uspijemo ako ne budemo jedinstveni, mi smo također, dakle, i prema našim članovima to komunicirali na isti način. Naime, da školski sindikati nisu bili jedinstveni u ovoj akciji, taj štrajk bi odavno pukao. Dakle, njega odavno već ne bi bilo, jer bi vlada iskoristila, dakle, taj naš razdor i oni bi već prije na neki način ostvarili svoje. Ali neko očito u ovoj igri ratu, kako god hoćete, bio pješak samo. Pa dobro, ja ne bih, dakle, ja sam, da budem jasan, dakle, ja sam ponosan, dakle, na ulogu sindikata preporod cijelo ovo vrijeme. Mi smo, dakle, stvarno u mnogim školama, dakle, postigli nešto što nismo nikad do sada imali. Da sve te nesuglasice koje, ja, mi ih ne skrivamo iz sindikata preporod, postoje među školskim sindikatima, nisu se vidjele kroz ovih mjesec i po dana. U mnogim školama naši su članovi, dakle, mi imamo brojne škole u kojima imamo dva sindikata. To se uopće nije vidjelo. Dobivali smo fotografije, dakle, njih zajedno, dakle, u tom štrajku. I mislim, ako je nešto baš ono dobitak ovog štrajka, onda je to. Dva konkretna pitanja. Je li vlada uvjetovala nastavak pregovora, odnosno dogovore sa sindikatima, dakle, uvjetom da se ne ide ponovno na referendum? I je li sindikat na to pristao, dakle, sindikalno čelništvo, iz razloga što više nije bilo sigurno kontrolirali uopće situaciju među svojim članstvom, ili da budem precizniji, kontrolirali situaciju na društvenim mrežama koje su zapravo i dok ste vi pregovarali i kada bi završili prvu ili 21. rundu pregovora već imali svoje komentare, već stvarali stav pa mišljenje i cijele javnosti. Pa evo, dakle, bit ću vrlo konkretan i vrlo izravan, dakle, u odgovoru na vaše, osobito prvi dio vašeg pitanja. Vlada je u nedjelju popodne, kada nam je prvi puta na nekom papiru predana ta, dakle, ponuda, dotad ništa nismo imali uopće na papiru, tamo je jasno pisalo, mislim da je bilo 6 nekih uvjeta. Prvi je uvjet bio prekid štrajka u utorak. Drugi uvjet je bio odluka na tijelima bez referenduma. I ja imam, čuvam taj, dakle, papir, dakle, koji je, dakle, stigao, dakle, koji nakon su nama ponudili, dakle, iz vlade. I ja sam odmah tada rekao da u ime mog sindikata, odnosno našeg sindikata, mi nikako ne možemo na taj dio pristati, zato što smo mi uvijek prije bilo kakvog izjašnjavanja pitali naše članstvo. I naravno da je tada postavljeno pitanje i drugim sindikatima. Jasno je kakav je bio njihov odgovor. Dakle, da nije bilo toga, jer je to, dakle, premijer Andrej Plenković stavio na papir, dakle, to imam na papiru, dakle, nije stvarno, dakle, da mi sad, ja to nešto sad tu poslije svega, dakle, nešto dodajem ili oduzimam. Da li je sad razlog tomu bio upravo to što smo se opekli na prvom izjašnjavanju? Vjerojatno da. Vjerojatno da, i ja mislim da mi u budućnosti moramo itekako u sindikatima, u svim sindikatima, vrlo ozbiljno se zamisliti na tom činjenicom da smo mi na neki način možda prespori u toj nekoj komunikaciji sa našim članovima, sa našim povjerenicima, da smo i da tu se ne možemo nadmetati sa društvenim mrežama. I onda, ako mi ne uspijemo doskočiti tomu, onda se vrlo lako može dogoditi da mi zapravo postanemo taoci upravo tih društvenih mreža u komunikaciji važnih odluka sa našim povjerenicima i članovima. Ja nekako vjerujem da ćemo mi svega ovoga izvući pouku. Međutim, bez obzira na sve to, dakle, mi smo stava u sindikatu da uvijek se mora pitati članstvo, i sad je tu nešto jako zanimljivo. Mi smo jučer imali izjašnjavanje o temeljnom kolektivnom ugovoru. To je onaj kolektivni ugovor, dakle, osnovica, znači, koji se odnosi na sve javne službe, osnovica, Božić, regres, dar za djecu i ova otpremnina.
I baš je bilo zanimljivo kako će ljudi reagirati na to. Čak su nam neki, društvene mreže. Sad to je nešto zanimljivo. Očito to izjašnjavanje nije bilo zanimljivo društvenim mrežama. I ja kad sam jučer odlazio iz ureda, navečer već su stigli rezultati iz više od 200 i nešto škola. Znači imamo sigurno će, je trend takav. Mogu vam reći da vam je odnos 90:10 da se to potpiše. Znači ti isti ljudi koji će sad, koji su prije nekoliko dana u istom postotku to odbacili, sad potpuno drugačije su reagirali. Biće zanimljivo što će se događa danas i sutra po pitanju ovog izjašnjavanja, ovom sporazumu. Tako da će se kroz to vidjeti i koja je tu uloga samih mreža, ali i nešto drugo. Da ljudi na školama, da ih ne treba podcjenjivati, da oni itekako razumiju. Obično se kaže, ma dajte vi, to ljudi nisu dovoljno u tome, treba im pojasniti, treba im objasniti. Da ljudi jako dobro razumiju kad je nešto u njihovu interesu, i kad nešto nije u njihovu interesu. I upravo zato se ne treba bojati izjašnjavanja. A je li ova situacija, sad idemo prema kraju, sa pregovorima, sa odnosom vlade prema sindikatima, odlukom sindikata, načinom realizacije, odnosno prekida štrajka, sličilo možda na britanski Brexit? Tu smo imali veliki utjecaj društvenih mreža, pa onda naknadnu pamet, a onda sve znamo što Brexit danas znači za Veliku Britaniju, za prosječnog Britanca, a napose i za Europsku uniju. Ma svi smo mi to pratili kao građani, kao sindikalisti, to što se događalo u Velikoj Britaniji vezano uz Brexit i još ranije, vezano i što je vrlo zanimljivo i uz izbore u Americi. Također su tu društvene mreže, to kad se malo prati, vide su imale vrlo, vrlo važnu ulogu. Mi u sindikalnom ovom djelovanju, ja mislim da smo se sad prvi puta susreli baš ozbiljno s tim fenomenom. Te društvene mreže postoje već unatrag jedno 6-7 godina. Kad kažem društvene mreže, onda mislim ponajprije na ove tri skupine, nastavnici organizirano, školska zbornica i 45 minuta, to su grupe u kojima su i naši članovi. Znači, oni nisu nešto što je izvan sindikata. One su već u sindikatima. Tako je. One su već, u sindikatima. Neki su povjerenici, vrlo aktivni na tim mrežama. I zato mi moramo učiniti sve kako bismo na neki način i upravo to što je dobro kod tih grupa nastavničkih, kako bismo to nekako u toj nekoj sinergiji jednog i drugog, kako bismo to sve iskoristili da stvarno u nekoj budućoj situaciji budemo, da naš pritisak bude još jači, još moćniji. Znači, ne da mi budemo oslabljeni, nego da mi zajedno budemo jači, jer ja sam siguran da iako neki kažu, ma ne, na tim mrežama, to su samo, znači to je samo rušilaštvo. Ja ne mislim tako. Da. Tu ima vrlo ima vrlo kreativnih ideja, tu ima nečega što možda nama u sindikatima nedostaje, ima nekog aktivizma. A nekog koji nama smeta. Naravno, ali to treba sad jeste umješnost da to na neki način se približi jedno drugome, a ne da se na neki način da budemo zapravo u suparnici, u borbi za nešto što nam je zajednički interes. Dakle, najvažnije je ipak da će se spasiti ova školska godina, bez obzira na ovo sve skupa. Dogovor je postignut u ratama, kako god to komentirali, ali je postignut. Relativno zadovoljstvo postoji. No samo za kraj jedno pitanje. Je li ovo na kraju, u ovoj samoj završnici, bilo spašavanje obraza i vlade i sindikata? Ja bih samo za kraj to pretvorio u novce, jer to ljudi najbolje razumiju. Što se tiče vlade, da su oni nama dali 6%, i to od 1. prosinca, ono što smo mi tražili, to bi vladu koštalo nekakvih recimo 360, ne znam koliko milijuna kuna. Ovo što su oni nama dali u rate, ili kako vi kažete, jesu rate, to je puno manje. Znači, to je neki 210, 215, 220 milijuna. Znači, tu je vlada prošla bolje, je li tako? A što se tiče samog nastavnika, neku njegovu prosječnu plaću, što je on dobio? Pa on je dobio sad odmah, u siječnju će dobiti nekakvih 180, 190, možda čak neko i 200 kuna veću plaću, a naravno on je očekivao da će to odmah biti 360 kuna veću plaću. On će još dobiti tih 60 kuna tamo u srpnju, a ono što je tu posebno meni zanimljivo, da onih zadnjih 120 kuna će dobiti tek u 2021. godini. Zašto je to meni jako zanimljivo? Zato što je to obveza vlade prebačena nekoj novoj vladi.
I zato mi smatramo da ovaj sporazum, među svim onim što loše sadrži u sebi, mislim da taj, mi smo inače uvijek bili protivnici odgođenog sindikalizma i mi smo uvijek zagovornici toga, daj ti meni ono što mi pripada odmah, bez ikakve odgode. Juče. I drugo, mi smo bili protiv toga da vlade prebacuju obveze jedne drugima. Jer onda to je vrlo, vrlo problematično kada se, dakle, promijeni vlast. Mi smo uvijek imali, dakle, problema da ona nova ispoštuje ono što je ova prva dogovorila. I sad smo opet u istom problemu, možda ne sad, ali... Mi o tome već sad govorimo. Gospodin Stipić, hvala na gostovanju u Studiju 4. Molim.